Sljedeći pacijent. Bog. Ime. Prezime. Vidim da su na trijaži rekli da je nekakav problem sa grlom. Kakve simptome imaš? Dobro. Kad su počeli? Ok. Vidim da ovo nije prvi dolazak na hitnu zbog ovog razloga, jel' tako? Ok. Ajmo mi vidjet što se događa s tobom. Gdje točno boli? Ok. Kad je počelo? Je li povezano sa nekakvom hranom ili nečim? Ok. Dobro. Ništa. Ja ću to sad prepipat da vidimo o čemu se radi. Moguće da je štitnja žlijezda. Moguće. Da li su nam premale rukavice uvijek u bolnici? To je premala rukavica. Ajde, ok. Hoćete alergije? Antihistamini, dobro, prepisat ću, nije problem. Ok, dakle, grlo, ajmo vidjet grlo. Ja ću sad popipat, ok, ovako. Ok. Jel to boli? Kad malo jače? Boli? Ok, s ove strane. Boli? Samo ću proći ovako, ok? Ne čini se. Možda tu ispod čeljusti. Da li ima nekakvih bolova kad kutaš? Ajmo vidjet.
Zašto tek sad dolazak na hitnu? Ako ovo traje već tjedan dana. Ok, okreni se na drugu stranu. Znači tjedan dana ovih simptoma, tek sad dolazak na hitnu. I već ranije ti je zujalo u ušima, jel? I ta upaljena, čini se upaljena žlijezda slinovnica. Dobro, uši se čine čiste.
pun želudac, nikad na prazan želudac. Što se tiče antihistamina, to već znaš kako uzimati, jel tako? Ok, njih sam ti dala sam ti u protupalni lijek. Što se tiče ovih ostalih problema, obiteljski liječnik. Ima li još išta? Dobro. Kad je to bilo?
hitno sjedi nakon toga, zato što vidim da patiš od niskog tlaka. Ok? Tako da će se onda vidjeti to i kad dobiješ nalaze u roku od tjedan dana, odi kod svoje obiteljske doktorice ili doktora i vidi što se to točno događa i zašto se osjećaš kako se osjećaš. Što se tiče spavanja, ja ti ne mogu dati diazepam, ne mogu ti dati valium. Zašto? Zato što ti ja to ne mogu dati. To ti može dati tvoj obiteljski liječnik, ok? Ljudi dolaze na hitnu zato što im se ne da čekat svog obiteljskog liječnika 2 tjedna. Međutim, zbog ove upale žlijezde slinovnice i uha razumijem zašto hitna, ali hitnu koristimo, to jest ona je tu, hitna je tu i mi doktori smo tu na hitnoj zbog hitnih slučajeva, ok? Prema svemu što vidimo, ovo nije hitan slučaj. Šta sad ovi pričaju tamo vani? Ovo nije hitan slučaj. Ne, ovo je slučaj sa obiteljskog liječnika. Znači, izvadit ćemo krv, provjerit ćemo ovo, hipotireozu trebamo dovesti u red i uputnica je za otorinolaringologa da se to uho očisti. Znači, kad čistiš uho sa malim ovim štapićima za uho, ne smiješ ići preduboko, ok? Zato što se bubnjić nalazi otprilike ovako duboko, ok? I zapravo ga možeš oštetiti. I onda može doći do zujanja, može doći do različitih problema, ok? Ali tvoji bubnjići su... Okreni se. Ok, ovaj je bijel, što znači da nema nikakve traume. Okreni se. Dobro. I ovaj je dobro, nema nikakve traume. Bubnjići su ok. Ok. Daj mi još jednom. Reci. Neću te poslat doma bez da sam sigurna. Dobro. Grlo nije crveno. Nema nikakvih gnojnih. Dobro. Ok. Udahni. Ok. Dobro, i sad samo da još pogledam tu žlijezdu slinovnicu, stavi jezik gore na nebo. Da vidimo. Ok. Dobro. Ok. Što se mene tiče, to je to. Ok. Nadam se da će se to uspješno riješiti kod obiteljskog doktora, ok? Ok. Znači, izaći van, sestra Marica, reći da treba izvaditi krv, to jest ona već znam, poslala sam je na kompjuter. I to je to što sam rekla za tablete. Svakih 8 sati, bolovi, odlično, za jelo, super, žvaka, dobro, otići kod